Desetero hrvatskih državljana na policija i carina sumnjiče da su u razdoblju od početka ove godine do kraja srpnja ilegalno izgradili praonicu plavog dizela. U njoj su taj dizel pretvarali u patvoreni eurodizel i dalje prodavali. Svojim postupcima pretvaranja plavog dizela u eurodizel. Eh, oni su kroz svoja dva društva izbjegli plaćanje trošarina za promet naftnim derivatima kojima plavi dizel ne podliježe u iznosu od više od 3 milijuna 200 tisuća kuna, a fiktivnom eh, kupojnom eurodizela izbjegli su plaćanje poreza na dodanu vrijednost u iznosu više od milijun i 430 tisuća kuna. Oprani plavi dizel kao eurodizel eh, prijavljeni su stavljali u promet